profesora doktora Damira Borca. Koristio svoju rektorsku ovlast da ove godine imenujem umjesto 2, 4 kandidata za profesore emerite, to je bilo prihvaćeno, ja sam posebno zadovoljan zbog toga. Član upravnih odbora iz srca i tehničkog veleučilišta, dakle jednoga veleučilišta koje je, nije dio sveučilišta od Zagreba, na kojem se radi kvalitetna struka i glas za elektrotehnički fakultet, i ona i dan danas svakodnevno dolazi na Osijeku za, na Zavodu za radiokomunikacije koje sam i ja završio, i puno je učinjena za razvoj tih radiokomunikacija. Kao što znate, u budućnosti bez G5 mreža i mogućnosti pristupa svim snažnim superračunalima i kvantnim računalima neće biti budućnosti ovog svijeta. Evo, hvala ti, Branka. Evo, hvala. Sretan da to mogu ovdje javno i reći. Hvala profesoru Plenkoviću, žao mi što danas niste.